Na Građevinskom fakultetu Sveučilišta u Mostaru održana je javna rasprava i predstavljanje elaborata u sklopu osnivanja sveučilišnog preddiplomskog studija geodezije i geoinformatike. Ovaj studij pripada polju geodetskog inženjerstva unutar područja tehničkih znanosti i razvijen je u okviru dvaju temeljnih grana – geodezije i geoinformatike. Geodete su u braku sa građevincima i arhitektima, što znači da smo s ovim zaokružili smo rad našeg fakulteta sa ovom tehničkom strukom, odnosno neku sinergiju smo napravili između građevine, arhitekture i geodezije, budući da ovaj elaborat upravo to pokazuje. Jako puno kolegija koji slušaju naši studenti građevine, priključit će se i novi studenti geodezije, a također i studenti arhitekture. Znači, jako puno zajedničkih kolegija, naravno uz one njihove standarde koje imaju studenti koji studiraju geodeziju i geoinformatiku. Predloženi sveučilišni preddiplomski studijski program geodezije i geoinformatike omogućuje stjecanje znanja, vještina i kompetencija prema svim normama studiranja na europskim sveučilištima i sukladno bolonjskom procesu. Ovaj fakultet koji će se otvoriti u 9. mjesecu u sveučilištu u Mostaru je fakultet koji zapravo pridonosi novim naraštajima, novim mladim ljudima koji će biti osposobljeni za rad sa geoprostornim podacima. Geoprostorni podaci su temelj i osnova svake države i pokretač i snaga svake ekonomije. Područje obuhvata i znanje koje će studenti dobiti je područje iz katastra, zemljišne knjige, međutim posebnost ovog studija je ta što je on interoperabilni, interaktivni sa drugim strukama, prvenstveno ovdje mislim na graditeljstvo, arhitekturu, arheologiju, poljoprivredu i zaštitu okoliša. Program je koncipiran za obrazovanje sveučilišnih prvostupnika koji će dobiti dovoljno praktičnih znanja za rad u praksi i omogućavanje nastavka školovanja. Na predstavljanje su došli i budući studenti. Pa razmišljam upis. Pa trebao bi upisati geodeziju. Pa sviđa mi se što je fakultet dobro organiziran i sve moderno. Karte, planovi, geodetska izmjena, GIS, navigacijski satelitski sustavi samo su neki od načina koji nam pomažu u definiranju prostornih informacija, gospodarenja prostorom, prostornog planiranja, zaštite okoliša, gradnje objekata ili bilo kojeg zahvata u prostoru. To je razlog zašto geodezija i geoinformatika imaju značajnu ulogu u razvoju gospodarstva i društva u cjelini.